Tjednik 7 dnevno u novom broju donosi: pobjednička taktika HDZ-a, mobilizirali svoje birače poticanjem dobrih anketnih rezultata Restart koalicije. Nazire se nova vlada, Tramišak, Majdak i Šantek kao nova ali provjerena imena. Milanovićev kum Joško Klisović je predsjednikov favorit za šefa SDP-a. Mi smo oni koji se usude objaviti. 7 dnevno.